Pa slušajte me, ja moram reći ono što osjećam. Ovo je čudo iz Međugorja. Ovo je čudo iz Međugorja. Kako to mislite? E tako, mislim kao što ste čuli svi. I zahvaljam ja i svom prijatelju Isusu. I njegovom prijatelju Zlatku. I neka mi oprosti moju slabu vjeru. Kakve emocije prolaze sada kroz vas? A lipo, lipo je kad pobjediš. Lipo je. Što se dogodilo sa Poljacima? Nije da nas sad zanima, ali možemo malo utakmice. A ko to zna? Evo, ja ne znam što da vam kažem. Da znam nešto pametno reći. Vidio sam jednu dobru psihološku pripremu od naših igrača. Igrali smo dobru obranu. Vratar je počeo obraniti. Uhvatili smo jedan dobar ritam. I to je sport. To je sport. Jednostavno, to je sport. Vi ste vjerovali u čudo cijelo vrijeme? Pa slušajte me, ja nisam vjerovao u čudo. Već sam rekao da mi Isus oprosti moju slabu vjeru. Nisam vjerovao u čudo, ali sam želja pobijediti. U svakom slučaju, i pripremili smo se za to. Kakav je bio osjećaj na neki način? Sada je sigurno zadovoljstvo u vama. Mnogi su vas već otpisali. Na neki način ste se pakirali već kući. E, a ne bi sam nikad kladio protiv Isusa i Gospe Međugorske. Nikada. Nikada. Idemo po medalju? A ne znam gdje idemo. Ne znam gdje igramo, da budem iskren. Ali sigurno ćemo se dobro vremeni. 100%. Puna hvala, Izborniću. Čestitke.